Da odgovorim na pitanje. Dakle, vezano uz 22. lipnja i 1941. u Sisku, prije svega imamo niz faktografskih pogrešaka. Dakle, riječ je o skupini komunista koji zapravo na dan nakon što Njemačka obznanjuje napad na SSR, do tada imaju dakle, sporazum o nenapadanju. Dakle, nakon tog 22. lipnja komunisti zapravo ne znaju što dalje raditi jer nemaju jasne upute od svojih komunističkih nalogodavaca, dakle od kominterne, jer s njima se ne upravlja iz nekog centra u smislu možda ljudi krivo percipiraju pa misle da je Beograd bio taj koji je davao naloge komunistima u Hrvatskoj. Ne, to je bila Moskva. Jel? Dakle, ne imavši dovoljno kvalitetne informacije o tome što činiti, oni zapravo bježe iz Siska. Dakle, bježe iz jedne urbane sredine u kojoj su do tada participirali kao normalni, obični građani. Sjetimo se da je NDH uspostavljena ipak 10. travnja. Dakle, puna dva mjeseca komunisti, sisački komunisti, ne traže utočište, ne stvaraju otpor samoj ideji NDH, već dakle, cirkuliraju po gradu najnormalnije i tek po činjenici da je Njemačka napala SSR, oni se povlače u biti Vrbike u okolici Siska. Nema govora o tome da su oni uopće išli prema šumi Brezovici. Oni su se zapravo povukli prema Žabnu, dakle to je jedno selo prema Zagrebu, jer je tamo domaće stanovništvo bilo, ajmo to tako reći, bogatije, pa su znali da će se moći opskrbiti hranom i dakle tim nužnim potrepštinama. Međutim, njihova odluka nije bila da oni odu u šumu kako bi formirali neki partizanski odred ili bilo kakvu vojnu formaciju koja je trebala pružiti otpor domobranima, ustašama ili bilo kakvoj strukturi NDH. Dakle, oni tamo odlaze kako bi u biti dobili kvalitetnu informaciju iz Moskve što činiti dalje. Dakle, nema govora o vojnoj formaciji. Također dokumenti govore upravo o tome kako se skrivaju po Vrbicima, kako im domaći ljudi poskrivečki nose neku hranu. Ili im kradu kokoši. Ili im kradu kokoši i zapravo nakon mjesec dana što su se skrivali, dakle ne vojno uvježbavali i radili nekakve taktičke vježbe pripremne, jel? Nego što su se skrivali. Dakle, nakon mjesec dana kad im lokalno stanovništvo vrlo jasnu poruku daje u smislu da ih više neće hraniti, tolerirati, jel? Zašto bi se uopće brinuli o njima, tko su ti ljudi, oni dakle se transferiraju na drugi kraj, to je zapravo granični kraj, ali još uvijek općina Sisak, jel, prema Brezovici. Međutim, ni tada još uvijek nema naznake o bilo kakvoj vojnoj formaciji. Vojna formacija dolazi u pitanje krajem kolovoza, početkom rujna. U biti kada dolaze četničke postrojbe sa Banovine i zapovjednik Vasilj Gačeša, gdje vrlo brzo dolazi do sukoba zapravo među njima i gdje je vrlo jasno bila iznesena ideja da oni nemaju zajedničke političke ni vojne ciljeve, pa ni ta suradnja nije uspješna i tek nakon toga dolazi do uspostave nekakve vojne formacije koja će se onda baviti nekim diverzantskim akcijama gdje će uglavnom imati napade ili na željezničku prugu, koja je bila naravno iznimno važna u komunikacijskom smislu, ili će čak napadati lokalne policajce. Dakle, vi znate da lokalni policajci u tom sustavu nisu bili pripadnici nikakvih političkih tijela, jel? Dakle, to su bili obični građani, čak što više vjerojatno preuzeti iz bivšeg sustava. Da su ustaše i u biti lokalna vlast radili češljanje Žabenske šume, jesu, jer su dobili dojavu od lokalnog stanovništva, ovo sad što ste spomenuli, o dakle, nekim ljudima koji tamo, kao što ste rekli, kradu kokoši, jel, dakle, utječu, odnosno unose nemir među lokalno stanovništvo. I oni jesu poslali policijske postrojbe u pročešljavanje terena. To je bila jedna još od okolnosti zašto su se zapravo prebacili na područje šume Brezovice. Ali isto tako, dakle, to je bila najnormalnija policijska akcija protiv, ajmo reći, neke terorističke skupine, ali to nije bila vojna organizacija i nije bio prvi partizan. Dakle, klasični je u pravu. Nije.
Ono što je zanimljivo